Dobar dan i dobrodošli u Rašinu kuhinju. Danas spremam jedan poznati specijalitet, doduše poznat je u Turskoj, a ja ću se potruditi da bude poznat i kod nas. To je punjeni luk ili, kako se to u Turskoj kaže, sogan dolma. E sad, namjerno nisam rekao sogan dolma odmah, zato što će se razlikovati od klasičnog pravog recepta. Naravno, ja ću malo da budem kreativan, a vi me pratite šta ću da radim. Prvo ćemo da ispržimo meso na tiganju. Malo ulja. Ili, ako već pripremamo neki turski specijalitet, možemo i da kažemo zejtin, onako baš pravo. Da me ne ispravljaju non stop kad se šta kaže, da li je zejtin ili ulje. E sad, ja ću vam ispričati kako se priprema originalna verzija. Ja ću to naravno malo da promenim, da bi to bilo brže. Originalna verzija kaže ovako. Živo meso pomešati sa pirinčem i začinima. Napuniti luk, zaliti paradajz sosom i staviti da se peče. Ja ću to malo da uprostim, pa da krenem. Tiganj zagrejan. Meso namjerno nisam potapao u vodu, jer želim da mi bude prženo. Ne jedinstveno, nego onako fino, lepo uprženo. Zato ću ga još malo ovako usitniti koliko mogu. I ide. Velika je razlika u ukusu ako meso pržite ili dinstate, verujte mi. Ovako će biti pun ukus, osjetit će se lepo. A to je ono i što mi treba za ovaj recept. Vi sad ovako, ja vam pokazujem i dajem vam samo ideju. Inače, luk, kada se termički obrađuje, to sam pričao više puta, ne bude onako jakog ukusa kao što smo navikli. On bude lep i sladak. Tako da u ovoj kombinaciji će biti savršen. Međutim, moja preporuka je da napunite sa nekim povrćem. Napravite, na primjer, upržite povrće, luk, celer, šargarepu, na primjer, dodate pirinča malo više, nalijete paradajz sok i time napunite luk. To će vam biti jedna lakša, odnosno vegetarijanska varijanta. Začin, so. Svež mleveni biber. Mala kašičica paradajz pirea. Sad to sve da sjedinimo. Ne dodajem vodu i dalje. Ne treba mi. Sad ćemo ovdje da dodamo svež spanać. Nema potrebe da ga barem, svejedno će i od ove toplote da padne i bit će to to. Ajde sada da punimo luk. Iseći ću ga na pola. I sada ću samo ovako ga odvojim. Naravno, ovo je velika rupa, tako da nećemo to koristiti. Ovo je moćiće, ali ćemo da ga malo zatvorimo. Uvijek skidajte ovu opnu, hoće luk da beži, a i nije baš nešto ukusan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, dosta, ajde. Pleh. Ove rupe ćemo zatvoriti paradajzom. Jedno divno letnje lagano jelo. Skratili smo pripremu pa sigurno za nekih 45 minuta, zato što smo meso odmah upržili. Da je išlo živo, pa onda pirinač, pa dok to se zapeče, mnogo prođe vremena. Ćemo ovako prvo pomalo. I malo ćemo kačkavalja da izrendamo da sve ovo lepo poveže. Dobro. Ali pre kačkavalja da napravim paradajz sos. Dakle, paradajz pire. Umesto šećera dodat ću malo meda. Voda. Sami određujete i gustinu i ukus i sve. I dodat ću, da, bosiljak, dodat ću malo bosiljka. Malko da mi se to samo redukuje, odnosno u stvari da se rastopi med, da se sjedine ovi začini i malo soli. Dodamo malo unutra. I resto slobodno. Tako okolo. Da to bude sočno. I malo maslinovog ulja preko. Ja se u stvari igram. A tako treba i vi da radite. Znate kako će onda hrana da vam bude ukusna. Ako kuvanje ne budete shvatali kao obavezu, nego kao igranje, e onda ćete jedva čekati svaki dan da izmislite neku novu igru. Probajte od originalnih recepata, pravite ih, izmenite nešto, dodajte. Oduzmite, iskreirajte vaše jelo. Tako. Ide u renu na nekih 15 minuta. Da je bilo živo meso plus pirinač, minimum 45 minuta. Evo ga. Tadam! A super mi je ova ljubičasta rukavica, priznajte. E, ajde. Biću serviram jedan luk, da to izgleda onako lepo, fancy. A vi, kako hoćete. Istiramo malo te vode. Na sredinu tanjira. Ako u stvari pravim gnezdo za naš luk. ću da uzmem. Evo, ovaj mi je najlepši. Stavit ću dva najlepša. Malo ćemo još samo da zalijemo. Malo svežeg bibera. I to bi bilo to. Brzo, jednostavno, nije skupo, a preukusno. Ovo je bila još jedna Rašina kuhinja. Napravite punjeni luk sa povrćem, slikajte pa mi pošaljite. Vidimo se. Ćao!